Ekonomska kriza je mnogo više nego globalno zatopljenje potaknula temu alternativnih sustava grijanja. Cijene energenata na svjetskom tržištu su promjenjive, što projektantima strojarskih instalacija predstavlja izazov pri odabiru primarnog energenta za termotehnički sustav koji pokriva potrebe za grijanjem, hlađenjem i potrošnom toplom vodom. Primarni interes investitora jest odabrati sustav koji iziskuje što manju početnu investiciju, ima najmanje pogonske troškove i male troškove održavanja uz maksimalni komfor koji sustav pruža. Projektantima strojarskih instalacija investitori često upućuju pitanje o sustavu grijanja koji je energetski učinkovit, a koji ne premašuje njihov obiteljski budžet. Zadaća svakog projektanta strojarskih termotehničkih sustava je osmisliti i projektirati sustav unutar financijskih okvira koji je zadao investitor, a koji će se što prije isplatiti kroz pogonske uštede projektiranog sustava. Investitor može birati između najjednostavnijih rješenja koje iziskuju najmanju početnu investiciju, kao što je grijanje na drva, pa do složenih rješenja poput solarnog grijanja i dizalica topline. Najjeftinije grijanje je na drva. Osim neodoljivog šarma pucketanja vatre, grijanje na drva zahtijeva često punjenje i kontrolu kako se vatra ne bi ugasila, a potrebno je osigurati adekvatan prostor za skladištenje drva. Kotao na pelete automatizirano dogrijava sustav dodavanjem malih prešanih komadića drveta. Prednost mu je mala početna investicija, a mana potreba za čišćenjem piljevine. Kondenzacijski plinski bojler je najučinkovitiji plinski uređaj koji u određenim režimima rada može postići 105% učinka u odnosu na obične plinske bojlere. Zračna dizalica topline koristi električnu energiju s učinkom pretvorbe električne energije u toplinsku energiju. Ovaj sustav se može proširiti fotonaponskim modulima koji pretvaraju sunčevu energiju u električnu. Na ovaj način se može ostvariti besplatno grijanje građevine. Efikasna je i na temperaturama do -20 stupnjeva Celzijevih. Geotermalna dizalica topline koristi geotermalne sonde u zemlji ili zemne kolektore. Ima najveći učinak i najmanju potrošnju energenata s učinkom pretvorbe električne energije, a sustav se može dodatno proširiti fotonaponskim poljem. Iako je dizalica topline na našem tržištu prisutna niz godina, mnogim investitorima njezin rad predstavlja enigmu. Robert Horvat, diplomirani inženjer strojarstva iz tvrtke Daikin, pojasnio je princip rada dizalice topline. Mi smo kroz stoljeća naviknuti na to da grijanje podrazumijeva i nekakav plamen, otvoreni plamen, a dizalica toplina to nema. Dizalica topline je jedan sustav koji nam omogućava da iskorištavamo obnovljive izvore energije. Sama dizalica topline može koristiti tu energiju iz više izvora, ali uvijek govorimo o obnovljivom izvoru energije koji dobijamo preko sunčeve energije. Ta sunčeva energija se može akumulirati ili u zemlji, ili u zraku, ili u vodi. Sam sustav dizalice topline pomoću termodinamičkih procesa tu toplinu iz tih medija može podizati na viši temperaturni nivo i na taj način ostvarujemo prijenos topline unutar objekta kojeg želimo grijati. Hoće li dizalica topline biti jednako efikasna Zagrepčanima kao i Splićanima? Sama dizalica topline normalno da ima različite kapacitete u ovisnosti o vanjskoj temperaturi, što bi se na neki način onda reklo da bi bilo bolje da je ta vanjska jedinica, odnosno dizalica topline u upotrebi u toplijim krajevima, no mi sa ovom današnjom tehnologijom ostvarujemo dobre rezultate i pri izuzetno niskim temperaturama. Cijene sustava s geotermalnom dizalicom topline ovisi o tipu izvora topline. Najskuplji, ali najbolji su sustavi sa sondom kao izvorom topline. Površinski kolektori našli su primjenu samo u ruralnim sredinama gdje postoje veće površine tla koje se mogu koristiti kao površinski toplinski izvor. Geotermalni sustavi su vezani za područja bogata plitkim podzemnim vodama. Sustavi s dizalicama topline, zrak, voda su najjeftiniji i najdostupniji, a evo i zašto. U ovom primjeru koji imamo kod kuće Jelušić, gdje koristimo zrak, voda, dizalicu, naprosto nemamo nikakve značajne zahtjeve jer govorimo o zraku. Zrak kao takav nam je dostupan svugdje oko objekta kojeg želimo zagrijati. Zrak
se ovog trena ne naplaćuje, nisu potrebna nikakva posebna niti dozvole, za razliku recimo od geotermalnih gdje moramo tražiti dozvolu za bušenje rupa ili recimo ako radimo voda, recimo ako radimo znači sa zahvatom mora, moramo imati koncesiju na to, znači malo je kompliciranije i postavljaju se nekakvi zahtjevi, dok kod ove dizalice koja je u ovom slučaju znači nemamo nikakvih zahtjeva i nama je bitno samo da imamo okolni zrak dostupan na vanjskoj jedinici. Uz navedene prednosti dizalice topline voda-zrak valja spomenuti i nedostatke kao što su veći troškovi održavanja, buka, manji stupanj korisnosti, narušavanje izgleda građevine zbog elemenata čija je ugradnja nužno eksterna. Ekološki učinkoviti energetski sustavi imaju početnu investiciju 2 do 3 puta veću od klasičnog sustava grijanja, a na cijenu utječe niz čimbenika. Kad gledamo i stavljamo brojke na papir, onda kad uspoređujemo znači što imamo sve na strani plinskog grijanja, znači imamo nekakav kondenzacijski uređaj, imamo normalno, neminovno, imamo i priključak plina i da bismo dobili istu funkciju, komparirajući sa dizalicom topline, moramo staviti nekakav multi-split sustav. Kada to sve stavimo na papir, dolazimo do cifre od nekakvih 4 do 4,5 tisuće eura, znači na jednoj strani, i kad to kompariramo sa dizalicom topline na drugoj strani, vidjet ćemo da se investicija uvećava za negdje maksimum do 1000 eura. Investicija se, tvrdi Horvat, isplati nakon 4 do 5 godina, a uštede su značajne. Uštede su negdje u grijanju oko 45% u odnosu na plin. Na koji način će Jelušić hladiti svoju niskoenergetsku kuću? U kući Jelušić hlađenje će biti izvedeno preko ventilokonvektora. Budući da sustav još uvijek nije u potpunosti ugrađen u kuću Jelušić, Robert nam je na primjeru makete pojasnio funkcioniranje sustava dizalice topline voda-zrak. Srce samog sustava je hidroboks koji se ovdje nalazi i koji vrši taj transfer energije koju smo prikupili izvana na vodeni dalje dio. Vidimo da on transferira toplinsku energiju ili prema spremniku ili prema potrošačima koji su ovdje prikazani kao podno grijanje, potrošač ventilokonvektor ili u kupaonama niskotemperaturni radijator. Što se tiče pripreme sanitarne vode, ovdje je prikazan jedan spremnik koji je povezan još dodatno i sa solarnim kolektorima koji se nalaze na krovu kuće, koji nam omogućavaju i prikupljanje obnovljivog izvora sunca na direktan način. Znači, dizalica topline radi na indirektan način jer koristi prikupljenu toplinu iz okolnog zraka, dok kolektori prikupljaju direktno iz sunčevog zračenja toplinu. Pripremi sanitarne vode u kući Jelušić posvećena je posebna pažnja. Radi se o jednom spremniku koji je akumulacionog tipa, ali svejedno vodu priprema na protočnom principu. Vodi u akumulacijskim spremnicima prijeti velika opasnost od legionele, patogenog mikroorganizma koji uzrokuje opasnu legionarsku bolest. No strah od legionele, taloga i kamenca u spremniku nije jedini razlog zašto su se Jelušići odlučili za ovaj način pripreme tople vode. Ovdje je primijenjen princip gdje imamo tu istu akumulaciju, ali se u toj akumulaciji nalazite jedan veliki izmjenjivač kroz koji prolazi tekuća voda. Na taj način mi prolaskom kroz taj izmjenjivač, kroz tu akumulaciju kupimo toplinu, ali nam je voda uvijek protočnog karaktera i u njoj se naprosto ne mogu skupiti niti nakupine kamenca, niti nečistoće i ono o čemu se dosta priča, znači nemamo problema ni sa legionelom. Koliko god da je visok zahtjev vašeg doma, Daikin ima potpuno pouzdan sustav koji ne ostavlja posljedice na okoliš, a vama donosi dugoročne financijske uštede.